Prije nešto više od 2 mjeseca ovdje se još naveliko radilo. Danas druga slika. Većina radova je gotova, ostalo još malo posla oko uređenja, zatim opremanje prostora, a sve kako bi prva banka hrane u Osječko-baranjskoj županiji mogla otvoriti vrata početkom sljedeće godine. Mjesto je to koje će povezati donatore i posrednike koji robu dalje distribuiraju korisnicima, građanima u potrebi. Ono što je bio problem i na jednoj i na drugoj strani je činjenica da ni jedni ni drugi nisu imali kapacitete, nisu imali infrastrukturu, nisu imali ljudstvo, a nisu čak ni znali tko je tko, tako da se nisu mogli ni identificirati. Banka hrane bit će centralna točka i za donatore i za posrednike koja će njih spajati na način da se sve kroz nju odvija, odnosno ovdje kroz banku hrane mi ćemo kontaktirati s donatorima, mi ćemo osiguravati donacije, dovozit ćemo ih vamo u svoje skladište i onda ćemo ih dijeliti posrednicima u lancu doniranja. Na ovaj način će se ujedno i smanjiti bacanje hrane što su donatori nerijetko činili jer nisu imali gdje s tim proizvodima. To je sva ona hrana koju donatori iz nekog razloga, zakonskog razloga ili nekog svog razloga više ne mogu stavljati na svoje police, a i dalje je sigurna za konzumaciju. To će biti, često je to hrana koja je pred istekom roka trajanja, a može se dogoditi da bude i ona hrana gdje je najbolje upotrijebiti do, što znači da još uvijek vrijedi, i sva ona hrana koja je iz nekih razloga zbog mijenjanja asortimana ili bilo kojih drugih razloga zbog kojih donatori to više ne mogu koristiti. S obzirom da će se ovdje skladištiti hrana, prostor je prilagođen, a u Osječkom Crvenom križu planiraju nabaviti i hladnjaču. Priprema je za nju napravljena, međutim još uvijek smo u postupku iznalaženja dodatnih sredstava kako bi osigurali i hladnjaču. Za sada ćemo imati nekoliko hladnjaka koje smo uspjeli nabaviti kroz druge projekte financirane iz EU, te ćemo s njima moći proširiti asortiman koji možemo zaprimiti, jer kao Crveni križ do sad smo uvijek nekako izbjegavali onu svježu hranu i hranu koju je potrebno skladištiti u niskim režimima. Skladište se prostire na 250 četvornih metara i prvo je ovog gradskog društva koje djeluje 145 godina i na godišnjoj razini donira nekoliko desetaka tona hrane, što je veliki iskorak. U budućnosti ovdje iz centra namjeravaju preseliti i pučku kuhinju, posudionicu medicinskih ortopedskih pomaga, kao i urede.